jer je situacija vrlo ozbiljna i s njihove strane očekujemo ozbiljniji pristup od ovog do sada. Evo, čuli smo... Ako ona je stala do Marijana, zašto nema vladajućih unutra? Zašto nema unutra vlada, nema ih 18? Ako je stala do Marijana, što je stala do Marijana, neka dođu, neka raspravljaju. Ovako svaku sjednicu imamo situaciju, krene rasprava, mi ostanemo iz oporbe, sudjelujemo u raspravi, aktivni smo, a oni idu kući. Idu kući, idu na marendu, idu na pršut, idu na pauzu, ovo, neka dostaviš. Neka dođu, neka raspravljaju. Neka rađu, raspravljaju. Onda Petre, imamo kvorum? Reci nam Petre, imamo li kvoruma? Jel vridi danas sjednica? Bez kvoruma ili s kvoruma? Sudjelovat ćemo, bit ćemo mi. Ne smijete nastaviti sudjelovati, nastavit ćemo. Ali ovdje nema, nastavit ćemo. Kad dovedete vaše vijećnike, nastavit ćemo i mi. Pokazujete ovdje tko širi histeriju, kome je stalo rješavanja problema. Ovdje smo da završimo i da evoluiramo i riješimo pitanje, a vidimo da vi obstruirate da vam nije sudjelovati. Evoluirat ćemo iz ribe u sisa. Pokušajte se upristojiti konačno, da jednu sjednicu svidite, da ne grijemo mi samo stolicama. Što bi li to raspravo? Stalo? Hoće tamo. Ja, imamo tisko, ne ometa. Slobodno. Islam, ja.